U gradu profesora Baltazara živio je krojač Silvestar. On je bez sumnje bio krojački genij. Iz cijelog svijeta dolazile su mu mušterije. Silvestar je osvojio bezbroj međunarodnih nagrada, kao na primjer za najsmješnije odijelo na svijetu, za najduži kaput, za najmanje odijela na svijetu, kao i za odijelo s najvećim brojem džepova, koje je sašio slavnom mađioničaru Adalbertu. Silvestrova odijela imala su čudesno djelovanje. Od ponedjeljka do petka Silvestar je marljivo šio. Prekidajući rad samo radi ručka koji je izvrsno kuhala njegova sestrica Božica. A u subotu bi sašio Božici novu haljinu, čemu se ona uvijek iznova radovala. I tako su živjeli sretno. A onda, jednog jutra, Božica se probudila s užasnom štucavicom, koja nikako nije htjela prestati. Silvestrova odijela izgledala su štucavo. Doktor Teobald propiše lijek. Božica je trebala 3 puta dnevno po 2 sata pjevati. Štucavice je zaista nestalo, no pojavila se nova nevolja. Njen je glas bio tako snažan i razoran da su se svi građani pobunili. Božica je pristala da pjeva iza zatvorenih prozora, to jest upravo iznad glave Silvestru. Oprezno ju je nagovorio da pokuša pjevati na televiziji. Zatim su pokušali sa snimanjem ploča, ali i tu je njen glas bio previše rezak. Pomoći nije bilo. Iza Silvestra nastupiše teški dani. Njegova odijela
nekada svačiji ponos, postala su bijedno ruglo. Naišao je profesor Baltazar sažalio se i odlučio da mu pomogne. Počeo je razmišljati, no tog mu je dana razmišljanje strašno zapinjalo, jer nije po svom običaju pojeo svježe jaje za doručak. A ni sutradan jaja nije bilo. Baltazar uopće više nije mogao razmišljati. Saznao je da vlak koji donosi jaja u grad već 2 dana ne stiže, a ubrzo je otkrio i zašto. Požurio je u laboratorij da pokrene svoj slavni stroj za izume. Dovitljivi profesor pomogao je odjednom i strojovođi Bernardu i Božici. Ona je pronašla idealno mjesto za pjevanje. Silvestrov posao opet je procvao, jer blaženu tišinu njegova ateljea nije remetio ni najmanji zvuk. Baltazar, Baltazar, Baltazar,